Kako bi poznate hrvatske književnike oživili i izvan korica knjiga, dvoje mladih Čakovčana došlo je na zanimljivu poduzetničku ideju. Bave se modnom književnošću. Zaljubljena u hrvatsku književnost, Đakovčanka Marija odlučila je iskoristiti svoj umjetnički potencijal i ostvariti dugogodišnji san. Tako da sam počela s tim posterima prije 2 godine i sad u ovom nekakvom razdoblju kad smo svi bili doma pod sloganom Ostani doma, još više se nekako to sve proširilo. Osim postera koji krase njezin dom, jastučnica i obična bijela majica pokazale su se idealnima za mala djela sa snažnom porukom. To su sve književnici koje smo svi nekad pročitali, barem jednu pjesmu, barem jedan stih, barem jednu priču. Mislim da smo svi odrasli uz Ivanu Brlić-Mažuranić, Krležu, ako ništa drugo, znamo da ni med cvijetjem ni pravice. Književnim modnim detaljima nastoji se promicati hrvatska književnost. Veže sliku, njihovo prezime i jedan stih ili jednu njihovu misao iz teksta, pa na neki način imaš sve u kompletu. Da ostvari ideje, Mariji je pomogao brat Marin, zadužen za marketing, trenutačno u Zagrebu. Pa sam tako u Dubrovniku nosio Držića, u Splitu Marulića, kroz Imotski sam prošao Sujevićem na majici, u Zagrebu sam nosio Zagorku. I sjećam se da su mnogi moji prijatelji vidjeli te fotke na Instagramu. Širenje posla i interes javnosti potaknuo ih je da osmisle i mrežnu stranicu. Što se tiče književnika, Krleža, apsolutno broj 1 i Marija Jurić Zagorka. Tu je naravno jedno vrijeme Ivana Brlić-Mažuranić. Sve nekako, mislim, svi su podjednako popularni. Lica poznatih uskoro će se naći i na oslikanim tanjurima, potvrđujući da književnost itekako može biti zanimljiv modni izričaj, a i ukras svačijeg doma.